Dobro bi nam došao jedan Ivica Olić iz najboljih dana. Igraš još za legende Bayerna. Kako ide taj dio sad? Pa igram, ali onda sutradan me sve boli, tako da nije Nisi više za lako. uskočit. Nije više lako. Ne pomaže ni suplementacija, ni doktori. Prošlo vrijeme, Da, znači gotovo. po tom Mogu malo, pitanju. ali ne puno. Odigrao si puno velikih utakmica za reprezentaciju koju pamtiš onako kao posebnu iz igračkih dana, koju kao posebnu iz trenerskih. Ma ja ću se uvijek vratiti na prvu moju utakmicu. Ovaj sam početak smo, s obzirom da smo pričali puno o mladim igračima, ta utakmica meni na 2002. davne na svjetskom prvenstvu protiv Italije urezat će se i ostaće uvijek u sjećanju jer je bio prvi gol moj na nekakvom velikom natjecanju i nekakav moj put koji je poslije krenio moja karijera i gdje je krenula onda, to je bilo ono sve po meni najvažniji moment u mojoj čitavoj karijeri. Tako da evo, tu utakmicu izdvojiti za reprezentaciju, bilo ih je poslije još puno, 100, ali ta mi je onako broj 1. Što se tiče trenera i trenerske karijere, tu imam dosta utakmica koje bi mogao nabrati, ali evo ja ću se vratiti na svjetsko prvenstvo 2018. Jer jednostavno ta utakmica i ta drama koju smo prošli sa domaćinom, sa reprezentacijom Rusije, to jednostavno ne mogu nikada zaboraviti jer smo igrali protiv jednog stvarno jako motivirane ekipe koja je bila jedno veliko iznenađenje na njihovom svjetskom prvenstvu. Niko im nije davao šanse da mogu doći među 8, a kamoli da mogu još sad pobijediti i otići dalje u polufinale, ali meni je ta utakmica bila najteža jer oni su stvarno bili motivirani, imali su strašnu pomoć od svoje publike i ta sva atmosfera, emocije, s obzirom da znam te igrače, nisam mogu da vjerujem da su na tom levelu taj turnir odradili i odigrali, tako da mi je ta pobjeda bila onako baš